minute, sve znate. Možemo li? Može. Vrijeme, počinjemo. Sad. U engleskoj uzrečici leopard ne mijenja pjege, a u domaćoj inačici dlaku ne mijenja tko? Jako. Vuk. Točno. Koji je škotski pisac prozvan ocem povijesnog romana? Mario. Edward Gibbon. Walter Scott. Koji je naš glazbenik albumom The Piano Player ostvario dvostruku platinastu nakladu u Hong Kongu? Maxim Rec. Točno. U kojem se francuskom obalnom gradu nalazi Le Corbusierova kuća zajedničkog stanovanja? Marseille. Točno. Koji je plemeniti metal u istoj skupini periodnog sustava kao i bakar, srebro i rengeni? Zlato. Točno. Koji je naziv za grčki trg u imenu filma o matematičarki Hipatiji? Pagora. Točno. Kojoj državi pripada otočna skupina Svalbard i vulkanski otok Jan Mayen? Norveška. Točno. Koliki je zbroj masenih udjela svih sastojaka u nekoj smjesi? Dalje. 100%. Koliko bodova nosi pogodak u gornje polje u Alci i pogodak iz igre u blizini koša? U dva. Točno. Iz koje države dolaze hollywoodske zvijezde Ryan Reynolds i Ryan Gosling? Kanade. Točno. Koji je španjolski konkvistador sa samo 183 vojnika pokorio Peru? Pizarro. Točno. Koja je engleska pjevačica nazivom prvog albuma aludirala na svog uzora Franka Sinatra? Adel. Amy Winehouse. Kojem su Šekspirovu liku najbolji prijatelji Benvolio i Mercutio? Roma. Točno. Koja je kratica njemačke demokršćanske stranke na čijem je čelu Angela Merkel? Mario. CDU. Točno. Kako se još naziva podvozje zrakoplova na kojem zrakoplov stoji i na koji slijeće? Stajni trap. Točno. U kojem se stoljeću vodio 30-godišnji rat? 15. 17. Što su zmije s obzirom na to da se hrane isključivo drugim životinjama? Dobre. Mesožderi. E pa, dragi moji, što biljožderi, što mesožderi, 15 koraka ste ispred lovca, što je zavidan rezultat. Jakove, u pravu ste. Moglo je, trebalo je biti barem 18. Lovče, izvolite. Vidio sam po vašim licima da niste baš zadovoljni, ali mislim, ja osobno ne znam zašto, jer ovo je stvarno dobar rezultat. Imali ste sve, sva lagana pitanja ste znali. Ovo što ste fuvali, ne znam šta je bio, 30-godišnji rat, i ja sam isto bi tu zazujao i ne znam je li bilo još nešto, ali nije. Je, bilo je, bilo je. Pa mislim, vjerojatno je, ali sad se ne mogu sjetiti. Tako da ne sumnjam da ćete kažnjavati moje propuste, ako ih bude. Ako ih bude. Dečki, molim tišinu. Krešo, jesmo? Jesmo. Počinjemo vaše vrijeme. Sad. Ako je veliko O omega, što je malo O? Omikron. Točno. Kako se naziva posvjetovljenje društva, zamjena crkvene vlasti? Sekularizacija. Točno. U kojoj se državi nalazi najviši vrh Kavkaza Elbrus? Rusiji. Točno. Koji je glumac nakon više od 20 godina reprizirao ulogu ovisnika Marka Rentona u filmu T2 Trainspotting? Ewan McGregor. Točno. Koji je pojam u islamskoj kuhinji vezan uz pripremu hrane suprotan pojmu haram? Halal. Točno. Koji je mjesec u godini nazvan po rimskom caru Oktavijanu? Kolovoz. Točno. To je august. Kako se u likovnoj umjetnosti zove oltar s tri spojene slike koje se mogu preklapati? Triptih. Točno. Koji list sa sjedištem u Puli od 1969. Glas izlazi... Istre. Točno. Na obali kojeg se zaljeva nalazi indijski grad Chennai? Bengalskog. Točno. Koliko grba ima baktrijska deva? Dvije. Karakteri... Točno. Koji je konstruktor njemačke rakete V2 i postao najzaslužniji za razvoj američke rakete Saturn V? Oppenheimer. Stop. Werner von Braun. Werner von Braun. Werner von Braun. Von Braun. Treba to izgovoriti. Werner von Braun. Bravo. Mad. Werner von Braun. Vratili smo von Sučevića. Međerala korak unatrag. Isto sve. Tišinu molim. Nastavljamo vrijeme. Sad. Kako se zove ovoj koji obavija stanice bakterija, gljiva, algi i viših biljaka? Stanična stjenka. Točno. Iz koje države dolaze metalci Hela, Amen, Ox, Mr. Lordi i Mana? Norveška. Stop. Finska, Lordi, osvojili. Finska. Finska. A je, Lordi. Finske. Vratili smo Krešu korak unatrag. Nastavljamo vrijeme. Sad.
Koji je dominikanac i svetac među skolasticima bio poznat kao doktor Komunis i doktor Angelikus? Tom Aknis. Točno. Tko je u zapisu Popa Martinca nalegao na jazik hrvatski? Turci. Točno. Kojim slovom engleske abecede počinju imena glavnih gradova Kameruna, obale, Bijelokosti? Ypsilon. Točno. Koja je mjerna jedinica za temperaturu nazvana po barunu Williamu Kelvin. Thompsonu? Točno. Tko uz Krajača i Prohasku upotpunjuje autorski trojac iz rock opere Gubecbeg? Ne znam. Stop. Jel to muž od... Jel mu to muž od ove? Karlo Metikoš. Karlo Metikoš, da. Da, da. I mislim da je... Mislim. Uz pozdrave Josipi, mislim da je ovaj odgovor i presudio. Strpimo se. Ajmo vidjeti, teško da tri mogu. Idemo sjeći. Vrijeme, počinjemo. Sad. Koji se mjesec u godini krije u anagramu riječi Jarun? Rujan. Točno. Koji je Nizozemac bio trener Ajaxa, Barcelone, Bajerna i... Hiddink. Dečki, čestitam. Čestitke od srca. Evo, Pavle, kao kapetan. Svaka čast, ekipo. Odličan posao. Lovac je, kako je krenuo, mislio sam da je gotovo. Hvala na pogrešku. Krenuo je u svom stilu. Evo, na vašu sreću, bilo je malo cukanja. Ovaj Metikoš znam da zna, da, sigurno. Da, da. Meni više žao Metalaca jer sam Lordi Finska, ne. Mislio sam da je Mister Lordi, druga zemlja. Uglavnom nešto sam potpuno pobrkao i to je valjda bilo. To nema veze, ali stvarno dečki su sve fino kaznili, sve tri moje, ako su bile tri greške. Tako da nemam tu nikakve ono uopće zamjerke, čestitke i zaslužen izraz. Jakove. Ništa, nakon što nisam preživio Bači sjekiru, mislio sam da će mi giljotina presuti, sva sreća nije. Mario, svi ste opravdali svoje dresove. Pa, nadam se da jesmo, bilo je dosta dobro, vrlo zadovoljen. Eto, još jednom čestitke. Hvala. A vama hvala što ste bili uz nas, budite opet. Ugodan ostatak večera.